Malo, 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 samo zadnji put je bilo to malo, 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 ajde. Da nismo pre zbijeni. Ti zima. Možemo početi. Evo, dobar dan svima ispred stožera civilne zaštite Istarske županije. Danas su s nama načelnik stožera gospodin Kozlevac, ravnateljica opće bolnice Pula doktorica Irena Hrstić, voditeljica službe za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo doktorica Jasna Valić i ja, Aleksandar Stojanović, ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo. Pa evo, nakon 48 sati, zadnjih 48 sati nismo imali COVID pozitivnu osobu, što je evo, stvarno izuzetno dobro i nema novo oboljelih osoba i po svemu tome možemo biti izuzetno zadovoljni. Jučer je analizirano, ispitano 16 uzoraka koji su išli dan prije iz opće bolnice Pule i svih 16 su došli negativnih, tako da u ovom trenutku ostajemo u našoj županiji na 72 COVID pozitivne osobe. Možda još jedna dobra vijest u cijelom ovom, dvije dobre vijesti što smo dva dana za redom nismo imali novo oboljelu osobu, da je danas puštena kući, odnosno izliječena još jedna osoba u općoj bolnici Pula od onih koji su bili oboljeli i to je četvrta osoba koja je za sada izliječena u našoj županiji, otpuštena iz opće bolnice Pula. Po svemu tome, evo, ja bih zahvalio svim našim građanima i svim dijelovima sustava civilne zaštite, zdravstvenim ustanovama, vatrogastvu, policiji, svime koji provodimo te mjere, jer te mjere počinju davati naš učinak. Moramo znati da rezultat sadašnjih stvari, odnosno rezultati ispitivanja i načina kretanja novo oboljelih su vezani sa onim stvarima koje radimo od 2 do 3 tjedna unazad sa odmakom. Znači, ovo što imamo u ovom trenutku je slika nečega što smo radili prije 10-15 dana. Nadamo se da u sljedećem periodu ćemo isto imati dobru sliku, odnosno sliku onoga kako smo se svi zajednički ponašali, uključujući pogotovo građane sa njihovim mjerama i načinom poštivanja mjera i zahtjeva koji su postavljeni prema svima nama. Danas je ukupno u laboratoriju na analitička ispitivanja su otišla 63 uzorka. 63 uzorka i to iz opće bolnice Pula tijekom jučerašnjeg rada je uzeto iz odjela za infektologiju 39 uzoraka, a 24 uzoraka uzeta su takozvanim terenskim radom s područja Umaga i to je odradila Zavod za javno zdravstvo Istarske županije. Možda jedno objašnjenje što se toga tiče, povećani broj uzoraka ide pogotovo onog terenskog dijela, to je onaj dio što radimo gdje pokušavamo vidjeti da li u onim kontaktima prijašnjih događaja s područja Bujštine, odnosno Umaga, Brtonigle, Buja i onog dijela, još uvijek imamo koju pozitivnu osobu da bi uklonili eventualno žarište ili kasnije neke slučaje u onom području, tako da ide uzorkovanje tog tipa. Na području Umaga, Buja, odnosno Brtonigle, ono što ste jučer čuli u hrvatskim medijima je bilo da u Zagrebu postoji onaj takozvani drive-in metoda uzorkovanja i tako dalje. Moram jedino reći da evo, u našoj Istarskoj županiji tu metodu već 8 dana upotrebljavamo. Mi nismo smatrali da to treba posebno iskomunicirati, ali ajde, ako to već tako ide, znači sve naša terenska uzorkovanja idu i tom metodom. To je jedna od metoda koja je dostupno, odnosno elegantno, da tako kažem, zaobaviti i veći broj uzoraka u manjem vremenu sa zaštitom onoga koji to obavlja i sa zaštitom onog na kojem se obavlja uzorkovanje, tako da tu metodu, takozvanu drive-in metodu, i naš kolega epidemiolog u Umagu je upotrebljavao kod uzorkovanja i na području Umaga, odnosno na području Brtonigle, i taj dio kod nas ide onako kako i treba ići. Pošto nije bilo nekih promjena epidemioloških podataka zadnja 48 sati, jer smo imali isti broj pozitivnih osoba, možda jedino ona da pogledamo kako je to stajalo po našim dobnim skupinama. Mi smo se uvijek osvrtali na dobne skupine koje su nam bile rizične skupine, a to su iznad 60 godina. Iznad 60 godina nije došlo normalno do promjene, tu imamo 22 osobe. Ono što smo i prije govorili, u dobnim skupinama od 20 recimo do 59 godina, to je takozvano radno aktivno stanovništvo, tu imamo i najveći broj osoba koje su registrirane iz tog dijela i tu imamo 49 osoba. Godišta koje su najviše zahvaćena
odnosno one koji su COVID pozitivne osobe, su između 50 i 59 godina u našoj županiji, to je 16 osoba, to je u toj grupaciji najveći broj osoba. I mi u našoj županiji imamo jednu osobu koja je mlađa od 20 godina i hospitalizirana je u općoj bolnici Pula. Toliko o današnjim podacima. Ja bih dao riječ doktorici Ireni Hrstić oko podataka opće bolnice Pula. Evo, izvolite. Evo, hvala lijepo. Ja vas pozdravljam i u ime stožera, u ime djelatnika opće bolnice Pula. Krenut ću onako kako uvijek govorim. Znači, naši hospitalizirani pacijenti na današnji dan je 63, plus ovaj jedan otpust što je rekao dr. Stojanović. Znači, očekujemo da će biti 62 hospitalizirana. Oni su po onoj gradaciji kliničke slike u principu isto kako sam i govorila. Nema potencijalnih, barem u ovom trenutku, pacijenata koji su potencijalno za stavljanje na respirator, pa se nadamo da će u tom dijelu tako i ostati. U cijeloj gradaciji kliničke slike, što sam vam pokušala objasniti kako se razvija, možda bi vam sada htjela i pojasniti gradaciju zdravstvene njege koja postoji. Naime, svih ovih dana ja osobno, a i mi svi skupa, smo se možda zaboravili zahvaliti jednoj skupini ljudi, a to su naši pacijenti koji usprkos tome što su određene osobe bez simptoma strpljivo slušaju preporuke da budu praćeni kroz bolnicu, odnosno kroz zdravstveno liječenje, odnosno zdravstvenu njegu. Što nam je to cilj? Koliko god je i u startu, ako se sjećate kako je sve ovo počelo, smo govorili da najveći broj bolesnika asimptomatski, a znate kada imate, kada ste kakti bolesni, a nemate simptoma, onda vam se najmanje da biti u bolnici. Naš stav je generalno i struka de facto preporuča da imamo pacijente koji su pozitivni na COVID, da ih imamo kohortirano na jednom mjestu kroz jednaki zdravstveni pristup iz dva razloga. Prvi osnovni razlog je gradacija kliničke slike koju sam vam objašnjavala. Znači, može u relativno kratkom periodu ići od bez simptoma do srednje teških pa i teških simptoma. To je prvi i osnovni razlog, a drugi i ne manje bitan razlog kako bismo držali pod kontrolom epidemiju širenja bolesti. Mislim da su ovi rezultati, kako je već navedeno da dva dana imamo bez novo oboljelih, su sigurno posljedica tih svih mjera koje su uvedene. Znači, zaključno i vrlo kratko i jasno, hvala pacijentima koji nas slušaju i usprkos startnom negodovanju kod gotovo svih, na kraju ipak imamo suradnju sa pacijentima i oni pristanu na kontrolu i zdravstvenu njegu i zdravstveno liječenje u bolnici. Kako bismo cijeli proces od početka zaraze do početka ozdravljenja humanizirali, jer naglasit ću još jedan put, biti u bolnici nije ugodno, mi smo tako napravili i gradaciju hospitalizacije, odnosno pozicije gdje pacijent ide. Znači, od primarnih odjela koji su nam zarazni, taj COVID odjel koji mi zovemo, ona sljedeća gradacija, što smo vam već i najavljivali na zadnjoj presici, znači postoji alternativna pozicija, takozvana plan B, mislim da smo zadnji put takav termin koristili, gdje će pacijenti koji su nakon kontroliranih uvjeta bez simptoma, postali bez simptoma i ostali bez simptoma, biti pozicionirani izvan bolničkog sustava, ali na način da budu zajedno, takozvano kohortiranje, i da budu i dalje sa dostupnom zdravstvenom njegom, ne zdravstvenom liječenjem, jer liječenje zbog toga što nema simptoma nije potrebno. Ja osobno, a i struka, smatra da je to dobro. Dobro iz razloga, iz onog drugog razloga što sam navela da je važno, a to je da epidemiološku situaciju u Istarskoj županiji, koja i dalje nije prestala graničiti sa Italijom, znači to je jako važno, znači iako je Istra kao takva možda izgubila intenzitet crvene boje koju je imala na početku, ali i dalje ostaje granično područje sa Italijom i sa svim okolnim zemljama. Tako da zaključno, hvala pacijentima i hvala našim zaposlenicima koji stvarno daju sve od sebe da takvo stanje ostane, i što je indirektno dokaz je taj što još uvijek na svu sreću nemamo oboljelih zdravstvenih djelatnika i još uvijek stojimo na dva zdravstvena djelatnika u samoizolaciji, nije došlo do povećanja.
U ovom trenutku bi iskoristila priliku i informirala javnost primarno o jednoj informaciji koju smo danas saznali i zahvalila bi se građanima koji i nama dojavljuju potencijalne probleme u aktualnom životu, da se tako izrazim, pa smo tako dobili dojavu da na društvenim mrežama se širi objava zaposlenice Opće bolnice Pula sa opisima situacije kakvo je stanje u bolnici, da je teško raditi, da nema zaštitne opreme, da se osoblje šeta sa odjela na odjel, pa se dijele čak i nutricionistički savjeti, da ne kažem zdravstvena skrb. Mi smo tu prijavu zaprimili od građana, tu provjerili smo među našim zaposlenicima, ta osoba nije zaposlena u Općoj bolnici Pula, prijavili smo nadležnim institucijama dojavu koju imamo i poruka moja bi bila da stvarno na društvenim mrežama vjerujete samo provjerenim izvorima i da ukoliko netko i primijeti da postoji lažno predstavljanje ispred Opće bolnice Pula, ne samo naše bolnice nego i Doma zdravlja i Zavoda za hitnu i Zavoda za javno zdravstvo i bilo koga, da nam slobodno dojavite jer moramo to spriječiti u samom korijenu. To bi bile moje poruke za sada, a za pitanja sam dostupna. Hvala lijepa. Hvala ravnateljici. Riječ bi dao voditeljici službe za epidemiologiju, doktorici Jasni Valić. Dobar dan svima. Ja bih danas razgovarala o emocijama koje je izazvala pojava ove bolesti tu kod nas, ali i drugdje u svijetu. Te emocije su vrlo snažne, zato jer se radi o jednoj vrlo teškoj pojavi pandemije, a glavna među tim emocijama je strah, što je sasvim razumljivo jer se radi o pojavi novog virusa koji se vrlo brzo proširio i to po cijelom svijetu, mada u početku to nije izgledalo da će biti baš tako. Ljudi umiru, pogotovo stari i ljudi sa kroničnim bolestima. Dakle, situacija je svakako vrlo složena za sve nas. Međutim, šta se uz to desilo? Da taj strah je doveo do toga da su ljudi počeli napadati ljude koji su zaraženi, koji su oboljeli i njihove obitelji. A to je nešto što je nedopustivo. Takva stvar nam samo otežava provođenje protuepidemijskih mjera i nikako ne pomaže da cijelu ovu situaciju prevedemo jednom kraju. Želim vas podsjetiti da se tu radi o zaraznoj bolesti, da je priroda zaraznih bolesti svih takva da uzročnik uvijek ide od jedne osobe do druge. Često meni dolaze ljudi inače i prije ove pandemije i kažu: a ja sam ovo dobio od onoga. A ja mu kažem, i taj je dobio od onoga i ovaj od onoga i tako u nizu. Kad se radi o zaraznim bolestima, mi ne tražimo krivca. Mi tražimo uzročnika, puteve prenosa, tražimo oboljelog da ga liječimo i način kako da prekinemo širenje takve zarazne bolesti. Isto to radimo sada u ovoj pandemiji, s time da smo u vrlo teškoj situaciji jer imamo virus. On je novi, niko nema imuniteta, dakle niko nije na njega otporan, nemamo još specifičan lijek i nemamo cjepivo. Mjere koje imamo da se borimo protiv epidemije, odnosno pandemije sada, jesu one koje već dobro znate. A to je, ako neko dođe iz područja koje je možda zaraženo ili je bio u kontaktu sa osobom koja je možda zaražena, njega treba staviti 14 dana u samoizolaciju, jer je to najdulje vrijeme kada će se pokazati da li se je ili nije zarazio. Na taj način smo postigli da takva osoba ne širi dalje virus. Drugo što radimo, osoba koja je zaražena i ima simptome, odlazi na liječenje u bolnicu. Sada je sasvim precizno objašnjeno zašto je to tako bez obzira na simptome. Zato jer želimo spriječiti širenje virusa sa takve osobe. U bolnici osobe dobivaju svu potrebnu zdravstvenu njegu. Ta bolest je nova i ona vrlo često zna napredovati u jednom lošem smjeru. Zato je puno bolje da takvi pacijenti budu pod zdravstvenim nadzorom. Treća stvar kako se ljudi mogu štititi i koje su protuepidemijske mjere je među zdravim ljudima da štite vlastito zdravlje. Svako mora biti odgovoran u ovoj situaciji. Na koji način se zdrav čovjek mora štititi? To već svi dobro znamo. Održavati dobro udaljenost, dobro prati ruke, topla voda i sapun, ako toga nema dezinficirati,
i zaštititi oči, nos i usta, jer su to putevi kako virus ulazi u ljudski organizam. Rekli smo, virus je uvijek na čovjeku, a kod nas u drugog čovjeka će ući na oči, nos i usta. To su protuepidemijske mjere koje mi u ovom trenutku imamo. Kada govorimo o mjeri samoizolacije, ona se provodi od početka ove pandemije, dok je još bolest bila samo u Kini, a mi drugi smo samo na televiziji gledali o čemu se radi, te su se mjere provodile na način da je Svjetska zdravstvena organizacija davala preporuke, a onda je krizni stožer i Hrvatski zavod za javno zdravstvo nama u Hrvatskoj davao preporuke iz kojih zemalja dolaze ljudi koji predstavljaju rizik. Pa, na primjer, ako govorimo o avionu koji je iz Turske došao 16. u Hrvatsku i koji je u sebi nosio više stotina ljudi koji su bili na izletu, u to vrijeme Turska nije bila na listi zemalja koje predstavljaju rizik. Tako da nikakav propust nije bio napravljen kada je avion došao u Zagreb, kada su ljudi s aviona sišli i nisu dobili mjeru samoizolacije. To treba biti vrlo jasno svima, da u tom trenutku Turska nije bila zemlja rizika. Kada su se počeli pojavljivati oboljeli ljudi iz tog aviona i sa tog izleta, mi smo tu informaciju dobili 22. Tada su krenule protuepidemijske mjere samoizolacije ovih osoba sa aviona. A moram vas još podsjetiti da osoba koja se stavlja u samoizolaciju 14 dana, njeni ukućani koji u tom riziku nisu bili, su mogli uvijek slobodno se kretati. Dakle, tu nije napravljen nikakav propust. Jako mi je važno da to prenesete, zato jer neki od tih ljudi su bili izloženi jednom potpuno nepotrebnom i neugodnom napadu, a to nam nikako ne koristi u ovoj situaciji. Ono što želim reći još sada, da ova situacija, ova pandemija, to je na sve nas palo kao jedan veliki val koji je potpuno poremetio naše živote do sada. I više ništa nije isto i mi ne znamo koliko će dugo trajati ova situacija. Vi vidite kako se to raširilo kasnije i po cijeloj zapadnoj Europi, sad je u Sjevernoj Americi teška situacija. Dakle, mi smo svi u tome zajedno. Ovo je jedna pandemija i svako ko misli da se to njega ne tiče je potpuno u krivu. To mora biti svima jasno. Ovo nije utrka na kratke staze. Ovo je maraton, mi svi u njemu sudjelujemo i što budemo bolje surađivali, mi ćemo prije doći na kraj te trke, a to je kraj pandemije. I ja molim medije da jasno svima prenesu da ovo nije vrijeme za optužbe, za traženje krivice, ni propusta, bilo u zdravstvenom sustavu, u drugim sustavima koji se time bave, niti kod ljudi koji su pogođeni tim virusom. Ono što mi sada trebamo je suradnja i razumijevanje, a iznad svega podrška i suosjećanje oboljelima, njihovim obiteljima, a pogotovo onima koji su izgubili svoje najdraže. Hvala. Evo, zahvalio bi doktorici Valić i dao bi riječ načelniku stožera. Dobar dan svima, dobar dan našim građanima. Zahvala i moja u samom začetku pacijentima koji strpljivo se liječe. Zahvala svim građanima koji trpe nepopularne mjere, ali uvažavajući sve što su moji prethodnici rekli, a to je struka, mogu izraziti samo uvjerenje svih nas da smo na pravom putu i da sve ono što smo do sada poduzimali daje rezultate te i takve. Uvažavajući što je rekla i doktorica Valić, da je to utakmica na duge staze. Stoga bi odmah rekao da pojedine naznake koje dobivamo, da li su u cilju da malo daju nadu ljudima, da malo raspolože ljude o možebitnim popuštanjima nekih mjera itd., ja mogu reći da ćemo mi na temelju onoga što struka govori cijelo vrijeme, inzistirati na provedbi mjera dokle god neće struka ocijeniti da smo mi na području i županije sigurni da mjere koje smo uveli da onda možemo razmišljati o drugačijim mjerama. Pošto mi nismo usamljeni otok, prema tome sve će to morati biti usklađeno i očekujem od svih odgovornih u državi da na isti način razmišljaju. Ono što želim naglasiti je da mi od početka razvijamo, imamo plan A, imamo plan B, pa neću reći više o planu C, mada i on je negdje tu. Mi imamo dovoljno kapaciteta, ćemo imati da svi
koji su zahvaćeni epidemijom budu zbrinuti kao što su to i sada. Zbrinut će biti na način na koji to struka kaže, ali će svi biti zbrinuti, bit će u bolničkoj skrbi i oni koji imaju simptome i oni koji nemaju simptome. Prema tome bit će u bolničkoj skrbi i pod zdravstvenim nadzorom, ne kući. Prema tome, to je uvjet da mi ostvarujemo zacrtane ciljeve kako bi suzbili epidemiju. Ono što želim dalje reći, Republika Slovenija je od prekojučer uvela stroge mjere kretanja građana na svojim područjima. Prema tome imaju jako rigorozne mjere kretanja unutar države i izvan države. Prema tome, ono što želim reći, a i mediji su pisali, a činjenica je da postoji određeni broj građana Republike Slovenije, državljana Republike Slovenije na području Istre, jer su oni mogli slobodno dolaziti, osim ako nisu bili iz Notranjske i Dolenjske. Ono što želim kao stožer civilne zaštite preporučiti i zamoliti, kao što smo sve goste koji su bili na području Istarske županije prije 20 dana i mjesec dana zamolili da lagano se povuku u svoje domicilne zemlje, prema tome da polako odu doma, jer ne znamo koliko će ovo trajati i na koji način će se to rješavati. Prema tome, to će olakšati svima da se lakše borimo sa ovim virusom. Ono što želim reći da određene mjere isto tako su pojašnjenja ovih dana došle, odnosno jučer i danas, u provedbi tih mjera koje su sada na snazi. Što se radi o trgovinama, vidjeli ste da mogu se prodavati sadni materijali, nešto oko poljoprivrede, život ne smije baš u potpunosti stati. Ja pozivam građane da i dalje poštuju disciplinirano, velika većina to poštuje. Za one mali broj koji još uvijek i pozivam građane da nam dojave, provjerava se, koji imaju određene mjere, moraju ih provoditi u ime zaštite svih nas. I na kraju pozivam građane da vjeruju u sustav, prema tome sustav koji funkcionira na području Istarske županije od najmanjeg kotačića, bi ja rekao, i svih nas, ima situaciju apsolutno pod kontrolom. Sve što radimo je uvijek pola koraka naprijed i nema potrebe da se građani brinu oko toga ili eventualno da se zanimaju kako, što, kako, na koji način, a pogotovo sa lažnim vijestima. Doktorica Hrstić je konkretan slučaj, svjedoci ste tih slučajeva, prema tome lažne vijesti su prisutne. Ima ljudi koji se s time i bave i uživaju, bi ja rekao, pod navodnicima u zločestoći, ali ogromna većina ljudi razumije što radimo i molimo da se informiraju od toga od službenih tijela, odnosno stožera civilne zaštite, županije, gradova, općina, a pogotovo institucija zdravstvenih koje u stvari cijeli taj sustav i vode. Hvala lijepa. Koga? E da, ja na kraju, podsjetio me doktor, ja bih izrazio zadovoljstvo. Prvo, ministar unutarnjih poslova, potpredsjednik vlade koji je na čelu stožara je Istru pohvalio prije nekoliko dana, to ste imali prilike vidjeti, a istaknuo bih da nas je sinoć eksplicite u udarnom jednom terminu pohvalio i ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, gdje je rekao da Istra radi dobar posao i da se obavlja upravo ono što treba napraviti, a to je zahvala ovim ljudima koji su ovdje i svima onima koji omogućavaju da sustav, pogotovo koji djeluje pod zdravstvenim ustanovama, može dati svoje rezultate. Prema tome, kako smo mi radili sve što je danas rečeno, to je garancija da ćemo mi u tome i uspjeti. Samo molim za strpljenje. Hvala lijepo, izvolite s pitanjem. Ovo je drugi dan za redom, odnosno drugi put za redom kada imamo sve negativne rezultate. Da li postoji neki određeni, nazovimo, stepen ili škalin, kada se potencijalno mjere mogu početi popuštati? Da li to visi županijski ili ipak se čeka onda dopuštenje nacionalnog stožera ili vlade? Znači, u ovom trenutku, bez obzira što imamo dva dana sa nijednim novooboljelim, gleda se opća cjelina. Znači, to ne znači da možda sutra do ovih 63 uzorka koji su otišli u Zagreb nećemo imati određeni broj pozitivnih. Znači, bitno je pratiti taj trend. Mi smo zadovoljni s tim trendom i zadovoljni smo normalno i prezadovoljni da dva dana nismo imali novooboljelu osobu.
pošto smo imali iz svih onih slučajeva veliki broj kontakata još uvijek s područja Umaga, Buja, odnosno Bertonigli, onog gornje dijela sjeverne Istre, normalno da iz tog dijela ćemo još uvijek imati, dolazit će nam pozitivne osobe, ali mi to i očekujemo i želimo da te pozitivne osobe, da tako kažem, i budu dokazane, da budu pod zdravstvenim nadzorom i da nam nisu neki kasniji izvori, neka žarišta drugih stvari. Vjerojatno će biti još potencijalnih manjih dijelova i javljanja pozitiviteta kod određenih osoba, ali sa poznatim kontaktima. I to je u ovom trenutku nama kao i do sada uvijek prihvatljivo s epidemiološke strane i pozitivno. Dogod uvijek možemo reagirati i pokupiti te kontakte da nemamo linearno širenje virusa u samoj populaciji. Znači, mi možemo očekivati još jedan dulji, ovisi koliko dugačak period da imamo i pozitivnih osoba, ali sam trend ne bi nam trebao nagovještavati povećani broj oboljelih i linearno povećani broj oboljelih i mislim da smo tu u ovom trenutku, kako izgleda, stabilizirali situaciju. Što se tiče samih ukidanja mjera, odluke donosi nacionalni stožer, jer one su donesene na razini države. Normalno da ćemo mi kao županijski stožer i u trenutku ukidanja nacionalnih mjera dati svoju procjenu nečega kako je na našem području, kao što smo dali procjenu i onoga i prije nego što su donesene mjere na nacionalnoj razini. Ali ovo što je načelnik rekao sada, zbog dva dana sa nula, bez novo boljih osoba, nije trenutak za razmišljati o nikakvom ukidanju ni smanjivanju mjera. Sad treba izdržati sve stvari, odraditi do kraja, svi mi zajedno. Znači, tek sada je pravi trenutak da kažem, zapnemo do kraja i napravimo sve što trebamo i da skratimo vijek tih mjera. Znači, ovo je dokaz da idemo u pravom smjeru i da tek sad treba sve odraditi do kraja, a nikako ne popuštati u ovom trenutku, niti se zadovoljiti sa trenutnim stanjem. Znači, sad ovo je znak da je dobro, možemo imati jedan dio zadovoljstva i treba sa svime nastaviti dalje. Hvala. Evo pitanje za gospođu Hrstić. Prije nekoliko dana kad smo imali 13 pa 11 novo oboljelih, ste rekli da neće biti lako očuvati zdravstvene djelatnike od potencijalne zaraze. Pa evo, koliko su onda u ovom trenutku zdravstveni djelatnici i sigurni i zaštićeni? Pa ono što je dobro, dakle, vaše pitanje je potpuno na mjestu, ali radimo sve da i zdravstveni djelatnici budu zaštićeni. Kako? Tako što kohortiranje pacijenata nije da je 100 na nedovoljnom broju kvadrata, nego smo povećali broj pozicija na koje pacijente smještano. Pa od startnog zaraznog, gdje je bilo samo 40 mjesta, mi smo otvorili još dva dijela po 30 mjesta gdje se mogu pacijenti hospitalizirati. To je jedno. A drugo, kao najvažnije i kao odgovor na vaše pitanje je, bili smo pred kraj sa zaštitnom opremom, ali smo prije dva dana dobili zaštitnu opremu i dobili smo je stvarno dovoljno, pa bi se stvarno zahvalila od srca nacionalnom stožeru, što je kriterije dodjele zaštitne opreme, ja bih rekla, bila stvarno prema nama izuzetno korektna. I ono što smo u ovom trenutku dobili, ako i ostanemo, znači, sa ovolikim brojem oboljelih, ja mislim da smo mi dobrih mjesec dana mirni. A zaštita zdravstvenih djelatnika je upravo u tome da oni imaju zaštitnu opremu, da se štite kada rade sa oboljelima. Ako te dve komponente budu kontinuirano zadržane, znači da su naši zdravstveni djelatnici zaštićeni i da naši građani slušaju sve upute, još jedan put ću ponoviti, usprkos tome što nije ugodno biti u bolnici, mislim da smo na sigurnoj strani, da ostane tako kako je. Evo, hvala na pitanju, dobro ste me sjetili. Možda bi samo za opremu, da. Ovako, što se tiče opreme, doktorica Hrstić nas je podsjetila, znači, danas je izvršena raspodjela jednog kontingenta, jučer je izvršena raspodjela prvog i danas drugog i to je ta oprema koja je podijeljena općoj bolnici, Zavodu za javno zdravstvo, Istarskim domovima zdravlja i Zavodu za hitnu medicinu. Prema tome imamo najavu dodatne opreme, tako da s te strane, evo ga, i ja se zahvaljujem stožeru civilne zaštite, nacionalnom stožeru, na raspodjeli te opreme. Po pitanju drugih službi isto javnih koji sudjeluju u suzbijanju cijele te epidemije, da li pripadnici drugih, dakle, tih službi, policajci, vatrogasci, su podloženi nekim većim brojem testiranja ili kontroliranja zdravstvenih, odnosno medicinskih ispitivanja
upravo jer su u većem kontaktu nego drugi. Gledajte, što se službi tiče, oni se primarno moraju štititi, štite se, znači sa zaštitnom opremom. Ta oprema koja je sad podijeljena primarno išla zdravstvenim ustanovama, s time da s određenom opremom raspolažu i oni. A što se tiče same zaštite, odnosno ispitivanja i provjere, tu će doktor Stojanović reći kakva su pravila, odnosno protokoli. Mislim, što se tiče zaštitne opreme, svi koji su u sustavu civilne zaštite, evo jučer je bila i dio raspodjele za sustav vatrogastva, bit će i dio raspodjele za djelatnike i volontere Crvenog križa. Policija ima svoju opskrbu preko svojih ministarstva, znači taj dio svi koji su u sustavu su opskrbljeni sa zaštitnom opremom. Što se tiče metodologije uzorkovanja, odnosno testiranja, ta je metodologija ista za sve, bez obzira iz kojeg ste sustava. S time da je za zdravstveni sustav, može mi doktorica Hrstić reći, uvedeni i dio provjere i dolaska osoblja na posao, dio testiranja ukoliko se nešto desi, baš iz razloga zaštite zdravstvenih ustanova oko unosa virusa. Tu postoji još jedan drugi dio, ali ovaj što ste pitali za sustav policije, vatrogastva ili bilo čega, znači taj protokol oko načina uzimanja brisova je identičan. Znači kontakt sa mogućom pozitivnom osobom, sa potencijalnom pozitivnom u riziku, razvoj kliničkih simptoma, znači svi su to neki kriteriji koji moraju biti prisutni da se onda ide u testiranje i uzorkovanje, odnosno testiranje osobe da se vidi. Evo ću Irena tu za... Da, znači napomena od jučer prema naputku je u našoj bolnici i u svim ostalim zdravstvenim ustanovama uvedeno nova metoda protuepidemijska, kako kažu epidemiolozi, a to je da svi zaposlenici pri dolasku i pri odlasku, znači pri dolasku na posao i pri odlasku u kući, mjeri im se temperatura i u principu se prati da li razvijaju nekakve od tih respiratornih simptoma ovog gornjeg respiratornog sustava. To je u principu jedna dobra kontrola stanja, jer moguće od, rekla bih, fizičkog napora koji su djelatnici izloženi, možda u cijeloj priči i neće osjetiti temperaturu kao da recimo sjede. Onda osjetite barem neku zimicu tresavicu. Ova kontrola same temperature vam je nekakav znak da li dolazi nekakav predznak pojave simptoma i po naputku te osobe ako imaju razvijenu temperaturu ili ako imaju respirativne tegobe se i prije ulaska na radno mjesto uklanjaju sa radnog mjesta, uzima se bris i ostavljaju se kući sve do dolaska nalaza brisa. A što se tiče ovih postupaka samoizolacije, znači osobe koje su zbog određenog razloga upućene na samoizolaciju, one se testiraju a u slučaju pojave simptoma, a ako i ne razviju simptome prije povratka u rad u zdravstveni sustav se obavezno testiraju neovisno o pojavi simptoma, obzirom da ulaze u veliki zdravstveni sustav i sprječavanje širenja unutar zdravstvenog sustava virusa. Evo, to je napomena za zdravstvene radnike. Dobro, ako nema više, hvala lijepa.